Maja Marinković je objavila jezive poruke od Bilala Brajlovića i objelo Danila šta se sve izdešavalo. Strasti između bivšeg reality para Maja Marinković i Bilal Brajlovića se po svemu sudeći i ne smiruju. Iako su odnos završili sa lijepim riječima jedno za drugo, to nije potrajalo. Te su sada isplivale skandalozne prepiske, a malo je reći da su neke poruke zabezeknule javnost. Naime, Maja je nakon gostovanja u emisiji Narod pita sa Janjušom doživjela pravu dramu kada je bivši dečko poslao pregršt prijetećih poruka uz sadržaja jer je u više navrata naglasio da će presuditi sebi. Hoćeš se javiti, uzimaj mi mobitel, u hitnoj sam, stomak sam izbosav, Umirem, ne javljaš se, a ti se tamo je, pisalo je između ostalog... Bilal Maj. Iako je Maj govorio kako u bolnici potpuno krvav, Bilal se oglasio putem društvenih mreža i objavio video iz kreveta. On je sve snimio pa podijelio sve sa brojnim pratiocima na Instagramu uz emotikon koji namiguje. Za medije i dalje nije davao nikakve izjave, a sudeći po snimku čini se da je Bilal u jako dobrom stanju i da je samo pokušavao zaplašiti svoju bivšu djevojku.